se Hrvatska ništa ne trese, nismo shvatili da li se tresu funkcije i fotelje. Ne, ne trese zato što ne pristajem na to. Gledajte, ja ne, oprosti, ne pristajem da mi mediji po ko zna koji put fabriciraju temu koja onda oporba ko neki mali đaci prepisivači bucaju tamo po saborskim hodnicima. I da mi se sad usred sezone u momentu kad se danas ima drugo čitanje pomorskog zakona, kad su sutra izborne jedinice, kad se riješio nakon 100 godina zakon o plaćama državnih službenika i namještenika, kad vlada izlazi sa svim mogućim bitnim strateškim velikim projektima i rješenjima, isfabricira od jednog malog dijela izrazito uspješne priče rješavanja energetske krize, problem. Ja to ne da, pa nisam ja od jučer ovdje da će mi sad što sve ja činit bu, reći će mi neko, evo ti neki dopis, jeste znali, niste znali, ko je mogao, ko nije. To je ništa. Samo odbacim se. Nije prvi put da ću ovo napraviti. Okej. Ne znam, ministar danas razgovara sa predsjednicom tog sindikata. Mislim da je jako važno da i mi tu ne pretjerujemo, ako su svi ti ljudi dobili povećanje plaća sa srpnja na lipanj, dakle plaću u srpnju će lipanj 100 eura veće, 80 eura veće, 60 eura veće, regres povećan sa 200 na 300 eura, onda je to ogroman korak naprijed. Pa ako jedna vlada čini kontinuirano u partnerstvu sa sindikatima sve da se plaće povećaju, čini naš. Hvala vam lijepa, želim vam svako dobro i također da što manje dolazi.